Dobar vam dan, dragi prijatelji. Ja sam Ivan Bavčević iz Doline Mira, autor knjige Znanje je u tebi, koja je u Sloveniji izašla u nakladi Založba Kjara pod imenom Znanje je u tebi. Žao mi je što vam se ne mogu obratiti na tečnom slovenačkom jeziku. Pokušao sam čitati, ali je onda ispalo da čitam kao dijete u 1. razredu osnovne škole, pa sam odlučio da ipak ostanem pri materinjem hrvatskom u nadi da ćete me razumjeti i vjerojatno će naši dragi kolege prevesti to na vaš jezik. Kako evo ne mogu direktno čitati iz ove prekrasno dizajnirane knjige, jako mi se sviđa, ja ću čitati iz hrvatske verzije knjige. Ova knjiga nije namjerena da bi se čitala stranicu po stranicu nekakvim redoslijedom, zato što ona nije koncipirana na način da ima uvod, zaplet, rasplet, zaključak, već je namijenjena kao jedan priručnik, jedan vodič, kao suradnik u svakodnevnom životu kada nam je potreban savjet, kada nam je potreban odgovor iznutra. Cijelo naše učenje se temelji na tome da osvijestimo kako postoji jedna inteligencija koja koordinira cijeli svemir, koja se brine evo o ovoj prekrasnoj prirodi koja nas okružuje, koja se brine da pada kiša, da cvijeće cvijeta, da rijeke teku, da mora idu, da se valovi lome, da vjetar puše i da sunce sija besplatno već milijardama godina, dajući nam osnovnu hranu, toplinu i svjetlost. I upravo ta inteligencija koja sve zna i sve može vibrira i živi u srcu svakog čovjeka. I mi u svojoj naravi jesmo ta svijest. A ova knjiga nam poglavito služi u one trenutke kad se osjetimo izgubljeno ili zaboravljeno, uplašeno ili u problemu. I možda nemamo u tom trenutku onu stabilnost i onu jasnoću koju imamo u nekim mirnijim danima. I ja tu knjigu koristim na način da znam da to nije poruka Ivana Bavčevića, da je to poruka one srži, one biti koja je u svakom čovjeku i koja njemu govori direktno, osobno. I evo, ovo je hrvatska verzija te knjige. Mnogi su je u Sloveniji uzeli, a evo sretan sam što će sad na svom jeziku to moći pročitati. I kada mi treba, ja uzmem knjigu i mogu je staviti na srce ili samo ovako u ruku i fokusirati se na pitanje ili odgovor koji mi je potreban i zamoliti da ga dobijem. Pa evo, ja ću sada zamoliti da nam knjiga da vodstvo koje će biti aktualno u trenutku svakome od vas kada gleda ovaj video. Evo, neka ova poruka bude aktualna za svako biće koje će pogledati ovaj video u tom trenutku kad mu je potrebno. I otvorila se stranica 46 koja kaže: meditacija donosi zdravlje. Kada smo u meditaciji, u stanju bez misli, tijelo se iscjeljuje, jer kada nema misli, onda ništa ne utječe na njega. Kada nema misli, um ne postoji, jer je um skup misli. Kada je um na pauzi, svijest napokon ima priliku izraziti se kroz tijelo. A svijest donosi samo zdravlje. Ne može donijeti bolest. Um je taj koji donosi bolest.
i onda ima vježba. Skoro sa svakom porukom, odnosno većinom poruka, ima i praktična vježba za primijeniti. Jer čemu znanje ako ga nećeš primijeniti u životu? A vježba za ovu poruku kaže: meditacija u nekoliko koraka. Sjedni u naslonjač ili na stolac. Prekriži stopala. I isprepleti prste jednog dlana u drugi, da ti dlanovi opušteno leže u krilu. Dakle, isprepletete ovako prste i opustite ih u krilu. Stopala su prekrižena. I kaže: zatvori oči, pa napravi to sada. Duboko udahni i izdahni nekoliko puta. Još jednom. I treći put. Opusti lice, oči, ramena i kičmu, kralježnicu. Ne trebaš se opterećivati da su ti leđa ravno. Samo se opusti. I sada promatraj kako ti dah prolazi kroz nos svakim laganim udahom i izdahom. O ničemu ne misliš, ništa ne vizualiziraš, samo promatraš kako dah se penje uz nos i spušta niz nos. Ne kontroliraj dah. Samo promatraj dah. I postani jedno s njime. I ako ti misli odu, ako ti pažnja ode na misli, ti vrati pažnju na dah. I pogledaj kako u samo nekoliko minuta sve se smiruje. Ono što bi bilo dobro je da tako ostaneš 20 minuta promatrajući dah. Ili onoliko minuta koliko imaš godina. Evo, ja sam sretan što ova knjiga uvijek daje praktično iskustvo i primjenu. Rijetko će te ostaviti samo s informacijom. Ona će te povesti u transformaciju. Pa ako već nisi, znanje u tebi te čeka. Uživaj.